Dobar dan, dobro u još jedan dnevni astro report ili dnevni horoskop. Uglavnom, danas vam je super dan jer se mjesec spojio sa Uranom i Merkurom, a to između ostalog u ovnu znači da se možete pomiriti im sa suprotnostima. Kako? Možete se pomiriti s nekim s kim ste se posvađali odavno pa mu niste oprostili i još zamjerate. Idealan je dan dakle, da se pomirite sa samim sobom u nekakvom konfliktu kojeg vodite unutar sebe, a dobro je pomiriti se i sa ljudima s kojima ste se zavadili. Isto tako dobro je da se pokrenu nekakve stare stvari koje vas muče, da ih ponovo aktivirate i da ih jednom završite do kraja. Tako da, eto, danas vam ipak dobro stoji za za ispravke nekakvih životnih grešaka. Šta fali u tome? Pa dobro, ponekad ispravi neke svoje greške, nekom reći oprosti, dobro, zaboravio sam, eto, bilo je što je bilo, bili smo pijani, nismo znali što pričamo i slično tome. Um, posvetite se dakle danas pomirbom ili jednostavno prihvatite odgovornosti za neke svoje loše postupke koje ste činili i dan će vam biti milina. Nemojte odustati od ove ideje jer svaki dan vam nudi određenu mogućnost da budete novi, drugačiji i da steknete neka nova iskustva. Zato i postoje ovi dnevni horoskop i da vas podsjete možda na nešto što ste zaboravili, a mogli biste danas iskoristiti. Do sutra i novog savjeta, pozdrav od Kastora, čaos!